Pa istina će izaći na vidjelo, ja ću se boriti, skopat ću nešto, Tamara. I dalje nemaš pojma s kim imaš posla. Saša, vjeruj mi, govorim ti istinu. Ta čuvena istina. Samo ne znam da li ćeš ju raspoznati, Saša. Dobila si što hoćeš, a njega ćeš pustiti da trune u zatvoru. Neću pustiti da trune u zatvoru. Ja želim vidjeti svog sina. Imam jednu obavijest koja će se ticati svih vas. Ti želiš posao, a ja želim tebe. Drugo ime ljubavi. Od ponedjeljka do petka u 20.15 na Novoj TV.